Da krenemo otvara raspravu, vječni Derosi. Izgledi sa smješkom. A kad smo svi, svakome je drago gledao da zašto ne. Jednom je, možda čak i više puta, netko izašao za ovu govornicu nabrajajući imena i prezimena. Pa ću tako ja ovaj put, ne mogu se sjetiti, možda čak sam potpredsjednik kako se sjeća nekako. Ovako, Ernest Barić, Alfred Visaku, Zlatko Rožić, Perica Ivković i ja osobno. Nas pet, koji smo izabrani legalno u vijeće mjesnog odbora grad, prije više od 4 godine, u siječnju 2011. godine, to su redom 2 člana HDZ-a, 1 član SDP-a, 1 član NS-a i ja tada i sada kao nezavisni, izabrani smo u vijeće mjesnog odbora grad, tadašnji gradonačelnik, bivši, gospodin Damir Ilje, nam je svojim dekretom ukrao mandat, kojim do dan danas nikada nismo uspjeli konzumirati, da to tako kažu. A posljednje 2 godine, zahvaljujući aktualnom gradonačelniku, dakle, mandat nam je ukraden od strane bivšeg gradonačelnika, Ministarstvo uprave, kojim sam uputio dopis da mjesni odbor grad ne funkcionira, da je tada imenovan povjerenik, Bog mu da pokoj, da taj povjerenik uopće nije imao nikakve funkcije, da ta osoba tada nije imenovana po zakonu. Tadašnji državni tajnik u Ministarstvu uprave je poslao dopis meni i bivšem gradonačelniku kojim je naložio da se s mjesta prekine takva nezakonita situacija, odnosno da se raspišu novi izbori za vijeće mjesnog odbora grad ili da se sazove nova konstituirajuća sjednica. Kako to nije učinjeno, ta situacija traje do dan danas. I mislim da je to jedinstvena sramota, jedinstveni slučaj u Hrvatskoj, da neko koji je izabran legalno od strane građana, pa makar i u mjesni odbor, pa sutra u vijeće, pa sutra u Sabor, nema veze. U županijsku skupštinu, a bilo je takvi slučajno, da se ljudima krade mandat. I ja još jedan put, nekoliko puta sam spomenuo to na ovome vijeću, ja opet sad koristim priliku, pošto je sad tema o mjesnim odborima i novim izborima, redovnim, da su se izvanredni izbori, ako ništa drugo, trebali održati prije više od 3 i 3,5 godine, kad se vijeće mjesnog odbora grad nije konstituirao. Problema u gradu, ja sam uvijek mislio da mjesni odbori su potrebni na rubnim dijelovima grada, gdje najčešće, kažem najčešće i u pravilu aktualna, ne aktualna, nego vlast, inače ne zalazi, kao što su naši otoci, Drvenik Veli, Drvenik Mali, Plan, Žedu. Međutim, vidim da više od ičega je potreban mjesni odbor grad ovdje ispred nosa gradskoj vlasti, jer svaki dan se šetate jezgrom i vidite na šta to liči. Zimi i ljudi, koje patnje proživljavaju stanovnici stare gradske jezgre. Ja apeliram i molim gradonačelnika, tražim jedno objašnjenje razumno zašto smo se doveli do te situacije, da ja i ostale 4 kolege koje su izabrani u ministru odbor grad nikada nisu tamo pristupili, nikada nisu imali mogućnost obavljanja svoje dužnosti za što su izabrani.